Kažu da politika nije za običnog čovjeka. Kažu da je Hvar mjesto za elitu. A ja kažem, Hvar je naš. I za svako pravo rješenje trebaš biti spreman spušti se među ljude. Hvar treba vođu. Timski rad i jak individualac dovodi do uspjeha u svim formacijama, kako u vojnom, tako i u civilnom životu. Ali pravi uspjeh dolazi kad radimo zajedno. Samo kao zajednica možemo riješiti velike probleme. Hvar nije na prodaju. Hvar nije samo slika. Hvar su ljudi. Molimo se za nas, za naše i za budućnost.